Narode, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo da igramo napokon nešto. Stvarno dugo nismo igrali. Zapravo nismo igrali uopće kad malo bolje razmislim. Odnosno to je Deathmatch u GTA 5. S nama je danas kao i svaki put jedan jedini uvijek izgubljeni VEDO. Evo nas u Deathmatchu, sad jedino moramo naći neku pušku negdje. Okej, ovdje imamo ovaj AK. Sad sam moram paziti da me ti nigdje ne vidiš. Evo ga pisare, evo ga pisare. Ode. Evo ga, dobro, 1-0. Bam, to je ovo. O, repetira. E, ja ne kontam kako ovo neće života. Čekaj, da stavim pancir. Evo, body armor. E, nemo, stavi pancir, otkud meni pancir, brate. Pa nisi kupio, e, onda neću. Umri više. Aj, ubi me, pa ne moš me zezat. Dobro, nema veze, uglavnom za sad ide okej. Samo da vidimo gdje je gospodin, eno ga. Okej. Ja igram sa jebenim snajperom. Ne, nemoj repetirat sad, nemoj. Ojde, crkni to. Eno ga iza drveta. Ne, ubi me, kako si me ubio kroz drvo. Ponovno sam uzao AK. Jesse ti tam. Kako mi bježiš uvijek kad mi je najljepše? Stani, gdje ćeš iza zida? Što si našao to? Gdje je uve lesto? A na krovu je. Nemoj, ne, šalu. Ne, ja stvarno tebe niđe ne vidim. Aj, laže. A, evo ga. Tu je. To! Headshot, šta je bilo? To, legenda moja. Ajde, bi meni ne stalo metaka. Skini ove patike pa me gađaj s njima. Evo, Jesse. Sad te ja šožero. Ja stvarno ne umijem da gađam, brate, jebote, nemam ni pušku, već. Jesse, a vidi ga bježi tamo, e. A, fuck, zebo se. Stani! Jesse! Au, 4-2, Vedo ima da izgleda ko Steven Hawking poslije ove runde. Ja stvarno nemam pojma gdje si ti. Aaaa, bježi! Gdje, nemoj govoruk trčat! To! Koliko mi je malo falilo! To! Ja ne mogu da verujem ovo, brate, ja tebi ništa ne skijam, a on ima pušku, ja imam jebeni pištolj. Pa idi trči, nađi sebi nešta. Vidi ovo, tamo što sam uzao pancir. Brate, ova tvoja zelena vesta izgleda, svaki put kad vidim nešto zeleno mislim da si ti. Aj stani danči, ne sviraj kur. Pa nisam budala valjda, bjež. Neš, stani! Bjež. Ha! Daj! Ojde, pogodi ga, čovječ, od čega si? To, ajmo. Od čega si ti, alo? Pa ti, ja sam tebe ranio. Ha! Kako je to? Koji sti like? Oj čovječe, nije mi jasno uopće. Nemoj. To. Još samo malo, ej. Vidi ga, kako mi se izmakio, ej. Joj. A daj. Aj, Marko, ja leži vamo. A daj. Ali kako je ovo glupo izgledalo. Ovo bolje nije mogu. E, a najgore je to što vodim te cijelo vrijeme i što se više bliži kraj, onda počnem gubit. Ne! Konju jedan! To! Ne seri! Ne! Tiraj sad jebo! Sad sam ja njega tako. Jel mene neko zeza? Ja tražim tebe, nije mi jasno ništa. Moram malo ton od igrice da povećam. Al tu je, sad će doći kod mene. Evo, panika me vata, dođe mi da pobjegnem iz države. Kako se tako umiče? Matrix, ej! To! 300 sekundi do kraja. Al bukvalno ne kontam kako si mi bio. To, čekam da izađeš i onda kad izađeš ja opucam i tako. Pa vidit ćeš u snimku uglavnom, ne mogu ti ja to objasniti to. You finished first, pobjegla! Kako sam ja izgubio, imam smo isto! Ovo nije fair! Aj, pobjedi lika, joj! Pa ovo je glupo, kako si me pobjedio, imali smo isto! Još sam te ja zadnji ubio! Ja sam najviše ostao u vodstvu. Da si! Uglavnom to bilo to što se tiče ovoga Deathmatcha. Ukoliko ste uživali, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u jednom od sljedećih gubitaka. Doviđorno!